U ovom videu vodim vas na uzbudljiv road trip kroz Mađarsku do predivnog Temišvara u Rumunjskoj. Osim istraživanja gradova i znamenitosti, u ovom vlogu možete očekivati i pravi mali food tour kroz različite kulinarske specijalitete koje smo imali priliku probati na ovom putovanju. Evo nas nakon 4,5 sata vožnje od Zagreba. Stigli smo u Pečuh. Ovo je naša hotelska sobica za ovu noć. Skroz je pristojna. Robi se naravno već bavi tekućom logistikom. Daj da vidim, jel imamo kakav pogled uz balkončića? Ajde. Pa... Mislim da ćemo ipak steći malo bolje dojmove ujutro. Još vam nisam pokazala WC. Evo ga. Koliko smo platili na kraju? 55 eura. 55 eura jedno noćenje za nas dvoje, tak da evo. Dobro jutro iz Pečuha. Prvi pogled na grad iz hotela. Tamo nam je crkva, idemo u tom smjeru tamo u centar. Tu se vidi ovaj famozni TV toranj. On je ujedno i vidikovac, ali danas nećemo na to stići. Ne zadržavamo se puno u Pečuhu. I ništa, sad idemo na doručak. Naša avantura započinje u Pečuhu, šarmantnom mađarskom gradu s umjetničkom scenom i bogatom poviješću koja seže još u rimsko doba kada je bio poznat kao Sopiane. Kaj kaže Robi? Ja pokušavam čitati. Mađarski ti nije jedan od jačih jezika koje pričaš, jel da? Prošetali smo glavnim trgom Sečenje, gdje smo uživali u arhitekturi i atmosferi grada, a na trgu smo vidjeli i monumentalni spomenik Svetog Trojstva. Pečuh je također poznat po džamiji Gazi Kasima Paše, jednoj od rijetkih sačuvanih osmanskih građevina u Mađarskoj, koja danas služi kao katolička crkva i simbol je bogate povijesti grada. U Pečuhu se nalazi Žolna i kulturna četvrt, poznata po jedinstvenoj keramici i umjetničkim radionicama, gdje možete vidjeti prepoznatljive žolne pločice koje krase mnoge zgrade u gradu. Posjetili smo i impozantnu katedralu Svetog Petra i Pavla, jednu od najvažnijih sakralnih građevina u zemlji, čija povijest seže u 11. stoljeće, a današnji oblik dobila je u 19. stoljeću. Ovdje se nalazi i Cela Septikora, arheološki lokalitet s ostacima ranokršćanskih grobnica pod zaštitom UNESCO-a. Uglavnom napustili smo Pečuh, idemo prema Rumunjskoj, ali moramo negdje naravno jest putem. Tako da smo odlučili, Passenger Princess i njezin vozač, da ćemo stati u gradiću, mislim da se zove Baja, jel tako? Da, Baja, to je dalje Mađarska. Vidjeli smo da putem imaju tamo uz rijeku dosta nekih restorančića, malo je bumpy cesta, imaju dosta nekih restorančića, tako da ćemo, eto, nismo puno istraživali, sjesti u neki prvi restoran i ručat i onda nastavljamo dalje. Robi, ja smo ljudi bez granica, mislim, dajte pogledajte ove porcije, kaj je ovo? Mi da smo jeli prije 3 sata, da, jeli prije 3 sata i evo ga. A dobro,
Šta smo ono uzeli? Ja sam uzela soma. Tome ja sam štuku. On je uzeo štuku, tako je, da. A dobar nam tek. Baja je grad smješten na Dunavu, a nakon ručka u ležernom ambijentu uz rijeku, kratko smo prošetali uz Dunav te nastavili naše putovanje prema glavnom cilju, Temišvaru. Česta ekipa, evo nas u Rumunjskoj. Robi, mahni ako možeš. Uglavnom, šta se među vremenu dogodilo? Prošli smo granicu i dobili prvi suvenir iz Rumunjske. Sva sreća Pomurja ne zna engleski, tako da smo dobili očito samo upozorenje. Uglavnom, samo su nam rekli da ništa ne plaćamo, navodno zbog prebrze vožnje. I tak, slušamo mađarski rap, još malo pa smo u Temišvaru. Stigli smo u Temišvar, u svoj apartman. Evo kratki room tour. Ništa posebno, nama dovoljno za 2 noći. Vidjeli se ovdje, ne znam ni gdje se svjetlo pali. Mislim da je strgano čak ovo. Dobro. Ali ono što me uznemirava je što se doslovno trese cijeli apartman dok hodam. Tako da, valjda nećemo propasti. Robi je skoro poginuo. Gdje isto šovu, tu komandu su. Prvo grijanje, a onda moramo vratiti zavise gore. Kako su to zvukovi? Pogledaj prekidač. Čekaj, samo malo. Bez komande. Znaš šta, ne treba nam grijanje. A sad sam ga već upavio. Ne, zašto ne mogu imati normalno grijanje u životu? Zato nismo htjeli dati 30 € više za hotel 4 zvjezdice. Stigavši u Temišvar, odmah smo osjetili njegov poseban šarm. Temišvar je grad koji odiše poviješću, ali i modernim duhom. Ovaj rumunjski biser poznat je po svojoj arhitekturi, šarenim trgovinama i bogatoj povijesti. Poznat je i kao mali Beč zbog svoje arhitekture, a njegovi brojni parkovi daju mu nadimak grad cvijeća. Pubu nešto, jer smo gladnili i uzela sam vratinu u umaku od Guinness piva. Ne znam šta je ovo zeleno čudovište. Aha, peperon, okej. Dobro, pečeni krumpiri i salata. A umak me živo zanima. Ovo je top. Kakav je top? Robi, kaj si ti uzeo? Znači kajmak to je sir, dobar je, fini, lagani, pljeskavica je top. Sad ću vidjeti šta je ovo tu. Mislim da ti je to neki umak od senfa ili možda čedar topljeni. Ljuta paprika, maneza, senf, Ovo je... Znam da ću sve modrovat, ali idemo vidjeti peperon. A daj, ono stavi cijeloga u usta. Ok, ovi su blagi, moji doma su jači.
doručak u Temišvaru. Že? Ljac. Prvi dan smo proveli istražujući centar grada, počevši od Trga Pobjede gdje se nalazi veličanstvena pravoslavna katedrala, jedna od najvećih u Rumunjskoj s prepoznatljivim visokim tornjevima i bogato oslikanim interijerom. Trg je poznat i po nacionalnom kazalištu, impozantnoj građevini iz doba Austro-Ugarske, te spomeniku revolucije, koji podsjeća na događaje iz 1989. godine, kada je upravo ovdje počeo pad komunističkog režima u Rumunjskoj. Prošetali smo do Trga Slobode, povijesnog središta grada kojeg krase zgrade u baroknom i secesijskom stilu. Nastavili smo prema Trgu Ujedinjenja, najvećem i najimpresivnijem trgu u Temišvaru, okruženom prekrasnim baroknim i klasicističkim palačama. Ovdje se nalazi rimokatolička katedrala Svetog Jurija, jedna od najvažnijih baroknih građevina u Rumunjskoj, čiji interijer krase bogate freske i zlatni detalji. Nismo mogli otići bez kušanja lokalne kuhinje, a prije toga smo se upustili u Sky Rooftop baru, uživajući u zalasku sunca i fantastičnom pogledu na grad. Znači, tražili smo nekakav tradicionalni rumunjski restoran, tako da smo došli ovdje, ime ću staviti negdje dolje jer nisam zapamtila, ali za početak smo uzeli startere pohane masline, tako da idem prvo to degustirati. Vruće. Ovo je fino. Ovo je fakat fino. Slane su i vruće. Ali jako zanimljivo. Pohane masline, ljudi to. Stigla nam je plata. Kao što ste već shvatili, Robi i ja smo ljudi bez granice. Tako da smo uzeli platu za dvoje, imamo tu ove, kak se to zove? Onion rings. Ovo je neki pečeni sir koji halumi. Bravo, Robi mi pomaže. Tu imamo, čini mi se, carsko, kobasicu domaću i ove one mici ili mići, ne znam kako se to čita na rumunjskom. A to su u principu košišće vapi, eto. I tu imamo neke umake, ja mislim sa senfom, ovo ne znam šta, ljuti neki, krompiriće i ovo nam je najzanimljivije. Ovo je palenta sa sirem i vrhnjem, ako se ne varam. To je kao neko tradicionalno njihovo jelo, tako da sad ćemo vidjeti. Moramo odmah probati. Palentu ću prvu jer ovo sve drugo mi je više manje poznato. Doslovno palenta sa sirem i vrhnjem. Ali fino je. Masline su mi dalje najveći šov. Ajmo. Go to hell. A ništa, zaličemo aperolom. Nakon 2 lijepo provedena dana u Temišvaru, krenuli smo nazad prema Hrvatskoj, ali s još jednom stankom. Malo nam je gužva na granici. Stigli smo u Šiopok, popularno ljetovalište na obali Balatona. Ovdje smo napravili stanku za ručak, a zatim prošetali obalom jezera, diveći se mirnoj atmosferi Balatona izvan ljetne sezone. Navali, Robi. Mi stvarno ne znamo malo naručiti, jel da? Borba se nastavlja. Dobro, ovo je klasikica, piletina, krompir. Ja sam uzela gulaš sa nekakvom tjesteninom i sirom, dosta neobična kombinacija, ali izgleda dobro.
Jesmo dobili kaznu? A? Jel jesmo ili nismo? Koga? Kaznu dobili. Ne znam, vidjet ćemo poslije. Živimo na rubu. Idemo sad do baba. Ajde. Pred mora. Pišite mi u komentarima kakvi su vaši prvi dojmovi o Pečuhu i Temišvaru i biste li posjetili ove gradove. Ako ste uživali u ovom putovanju kroz objektiv moje kamere, ne zaboravite lajkati, komentirati i pretplatiti se na kanal za još više avantura. Vidimo se u sljedećem videu. Pusa bok!